Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Mala kuća, soba čuda i inkluzivna farma u Hrastovici nedaleko Petrinje već su prepoznati evropski projekti od jedne iznimne udruge koja je nedavno nagrađena i godišnjom nagradom. Naravno, riječ je o udrugama koje unapređuju kvalitetu življenja osoba sa invaliditetom. S nama je, poštovani gledatelji, danas dugogodišnja izvršna direktorica Udruge osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije. Danas u jednoj sasvim novoj ulozi. Danas je Aleksandra Milković, voditeljica za informiranje, odnose s javnošću i komunikaciju sa članovima i stručnom službom udruge. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Ana, draga, i pozdrav svim gledateljima Hrvatske televizije. Znam, surađujemo već više od 20 godina. Uistinu ste vjerodostojna liderica i zahvaljujući vama ste uspjeli i ostvariti i provesti sve ove evropske nagrade. Govorimo o evropske nagrade jer govorimo, poštovani gledatelji, o istinskoj inkluziji i senzibilizaciji osoba s invaliditetom u svojoj zajednici. Ovo je prva nagrada i to javna državna nagrada za humanitarni rad. Koliko vam ona znači, odnosno što bi ona trebala svima nama u društvu značiti? Da, evo koristim priliku zahvaliti se predlagateljima nagrade Udruzi Odraz kao i UNICEF-u Hrvatska koji je napisao preporuku, te naravno ministarstvu koje je prepoznalo tu kvalitetu našeg rada i nagradilo nas državnom nagradom za humanitarni rad u 2021. godini. Ako bi analizirali 20 godina rada udruge i nagradu za 2021. ja bih rekla da je ona došla baš za pravu godinu. Jer nam je to nekako bila najteža i najizazovnija godina u radu udruge, obzirom da djelujemo na području Sisačko-moslavačke županije. Svi ovi naši glavni prostori za rad nalaze se u Sisku i Petrinji i evo nakon katastrofalnog potresa 29. prosinca 2020. godine u 2021. godinu ušli smo totalno zatečeni i svojim stanjem kako osobnih stvari i života. Mnogi zaposlenici udruge ostali su bez svojih domova, članovi udruge. Bilo je u pitanju i opstanak projekata i nastavka rada. Evo primjerice, u 20 sekundi potresa ostali smo bez rehabilitacijskog centra Sobe čuda u Sisku, gdje su radila 3 zaposlenika, 3 stručna djelatnika u koje smo mi uložili što se tiče edukacija, da ne govorimo i o rehabilitaciji za 60 djece s teškoćama u razvoju koji su u 20 sekundi izgubili svoj prostor. Samo bih htjela podsjetiti, poštovani gledatelji, riječ je o jednoj maloj sredini gdje su uistinu veliki evropski projekti. Dakle, govorimo o Sisku, o Sisačko-moslavačkoj županiji. Govorimo o obiteljima koji imaju djecu sa intelektualnim teškoćama, naravno i sa ostalim invaliditetom, ali upravo Soba čuda, Mala kuća, baš su bili nekako vaš brend i uistinu su bili prepoznati. Da, evo mogu se osvrnuti. Sobu čuda smo uređivali i obnavljali kroz donacije i humanitarne akcije 4 godine. Otvorili smo je 2016. I evo uspjeli smo tek tih lijepih 4 godina provesti u tom zaista krasnom i reprezentativnom prostoru koji je bio prvi za terapiju senzorne integracije u Sisačko-moslavačkoj županiji. Do tada su naši roditelji svoju djecu morali voziti u najbliži Zagreb i bili smo ponosni na taj prostor jer je ponudio jednu novu socijalnu uslugu za djecu s teškoćama u razvoju. I zaista evo taj potres nam je u 20 sekundi uništio 2 godine i akcija i sa građenja i 4 godine lijepoga rada i rehabilitacije. Ali evo nekako smo se posložili. Tom prilikom nam je, evo zaista želim zahvaliti se UNICEF-u Hrvatska koji je evo poznata međunarodna organizacija koja uskače u različitim elementarnim nepogodama, tako da su evo bili prvi koji su se nakon potresa javili. Zahvaljujući njima dobili smo kontejner u Petrinji gdje smo evakuirali opremu iz Sobe čuda i dio Male kuće smo jednostavno totalno preokrenuli, presložili i već sredinom siječnja, čim smo dobili oznaku zelenu da je
objekat u Petrinji u redu. Krenuli smo i sa prvim rehabilitacijama. Tako da, evo, zaista nam ova nagrada puno znači jer je prepoznat sav taj naš trud i zalaganje. Jer, kažem, svi mi smo se našli u osobnim katastrofama, bili smo zatečeni i svojom osobnom egzistencijom, ali smo zbog djece i zbog odraslih članova koji su članovi naše udruge morali to zanemariti, jednostavno staviti sa strane i uspostaviti rad udruge kako bi nastavili sa pružanjem psihosocijalne podrške koja je bila jako neophodna. Sjetimo se da je tu uz potres bila i pandemija COVID-a. Ma inače, moramo samo podsjetiti naše drage gledatelje, kad govorimo o osobama s invaliditetom, onda uvijek govorimo da su oni i onako izolirani u društvu. Onda još COVID i još potres, možemo misliti koliko ste zapravo imali nova životna iskušenja, kako se sve posložiti, kako zapravo zaštititi djecu i naravno osigurati svoju egzistenciju i bilo kakav takav normalan život. Prije nego što počnemo govoriti o inkluzivnoj farmi u Hrastovici, koju smo uistinu pratili i baš sam sretna i ponosna da ste odmah prepoznati i vani. Idemo malo govoriti o tomu kako je vaša udruga i poslodavac. Dakle, da ne ispada samo da vi samo pružate neke socijalne usluge, odnosno samo zabavu. Dakle, vi ne samo da ste nadopuna sustavu, nego ste jedan poseban sustav koji ste zapravo od egzistencijalne važnosti obiteljima koji imaju djecu sa invaliditetom. Da, i mogu reći da smo zaista dobar poslodavac, iako malo cinično država vas ocjenjuje u nekom trenutku 2021. kao negativan, zato što istekne jedan europski projekt i 20 žena na projektu Zaželi nađe se na birou rada. Definitivno to je za nas bilo čak puno bolnije nego da nas država ocjenjuje kada smo sad tražili mjere poticanja zapošljavanja kao negativnog poslodavca jer smo imali 20 otkaza prošle godine. U trenutku 2021. kad se dogodio potres imali smo preko 60 zaposlenih, preko 280 članova, provodili smo 20-ak projekata, tako da kažem, evo zaista ta velika snaga svih naših zaposlenika. U stvari mi smo stvorili jedan humanitarni lanac. Znači i udruga je dobivala humanitarnu pomoć. Ja bih evo zaista koristila prigodu zahvaliti svim donatorima. Samo primjerice u 3 dana nakon potresa 2020. godine, a poslije i 2021. samo ta 3 dana do kraja godine, znači 29. 30. i 31. prosinac sjelo je preko 70 financijskih uplata da nam pomognu u opstanku rada, a tijekom protekle godine 2021. preko 120 donacija. Upravo zahvaljujući tim donacijama očuvali smo naša radna mjesta, nastavili sa provođenjem aktivnosti, sa pružanjem terapija. Nismo samo mi dobivali humanitarnu pomoć, nego kad smo i mi dobili, onda smo mi bili u stanju pružati humanitarnu pomoć i našim članovima, i našim zaposlenicima, i našim volonterima. Tako da smo u jednom trenutku i vozili hranu težim osobama s invaliditetom. To su radile naše žene zaposlene na projektu Zaželi i osobni asistenti koji su bili pri kućama i domovima obitelji. Također smo, evo, zahvaljujući našim prijateljskim udrugama diljem Hrvatske, osiguravali nastavak rehabilitacije tamo gdje je neka obitelj možda s djetetom s teškoćama u razvoju se maknula od potresa i našla negdje boravak privremeni negdje dalje u Hrvatskoj. Tako da evo hvala i udrugama diljem Hrvatske koje su uskočile i na taj način. Rješavali smo kampice, kontejnere, agregate, prema nekom datom trenutku i neke lijekove, tako da evo napravili smo jedan humanitarni lanac. Da, ali vi ste zapravo oživotvorili ključnu riječ kad govorimo o integraciji i socijalizaciji osoba s invaliditetom u zajednici, a to je umrežavanje. Dakle, vi ste to oživotvorili, ali sad bih mogli imati jednu posebnu temu o tomu kako je potreban sustav, da vi ne morate očekivati stalno donacije, da ne morate tražiti ili kako je rekla jedna predsjednica vaše udruge, mi stalno nešto prosjačimo pa ispada da svi mi zapravo moramo ovisiti o nečijoj dobroj volji, a mi po svim zakonima i prema Konvenciji o pravima osoba s invaliditetom trebamo imati zajamčeni sustav prema kojem mi možemo najnormalnije živjeti i onda samo nadograđivati svoje projekte poput vaše inkluzivne farme. Idemo malo o inkluzivnoj farmi pa ćemo onda, ako budemo imali dovoljno vremena, i o samom financiranju, što je iznimno važno. Da, inkluzivna farma smještena je u selu Hrastovica kraj Petrinja
I ona je isto imala neku zaista onu svoju posebnu ulogu prošle godine, 2021. Financirana je kroz intervencijski plan grada Petrinje koji je znači morao puštati određena sredstva ne samo za komunalnu infrastrukturu u gradu nego i za socijalu. Tako da smo mi iskoristili jedan lijep prazan prostor gradske tvrtke Komunalac Petrinja koja nam je ustupila i uspostavili svojevrsni centar samostalnog života, odnosno naš projekt se zvao Inkluzivna farma temelj samostalnog života koji nekako ima te svoje faze razvoja. Znači, protekle 2 godine radili smo na uspostavi infrastrukture kroz europski projekt, stavili smo plastenike, povišene gredice. Evo, u podlozi mogu se vidjeti naši članovi koji su znači imali ovu oazu nedaleko, svega 5 km od Petrinje tijekom potresa i pandemije kao neko sigurno utočište. Roditelji su bili bezbrižni zato što smo mogli na vanjskim aktivnostima održavati tu neophodnu distancu. Boravak u prirodi bio je zdrav. Radili su aktivnosti prilagođene svojim godinama, odnosno kroz aktivnosti smo ih učili neophodnim navikama koje su danas sutra potrebne za što samostalniji život. A također ono što je najbitnije, roditelji su bili sigurni da su njihova djeca na sigurnom dok ne borave s njima u obiteljima jer potrese ove neke manjeg intenziteta gotovo da nismo ni osjetili na farmi jer su sve aktivnosti bile na otvorenom. Inkluzivna farma je sada nakon 7. lipnja kako je završen projekt imala ideju nastavka kao projekt poludnevnog boravka kojeg će financirati ministarstvo putem ugovora o pružanju socijalnih usluga i zahvaljujući ovim donacijama koje sam spomenula uspjeli smo sagraditi jedan divan centar na farmi kao centar poludnevnog boravka. Međutim, evo, nažalost se već 4 mjeseca borimo sa svojim našim, kako bi ja to rekla, državnim birokratskim preprekama, obzirom da evo, još uvijek smo u ishođenju različite dokumentacije za zadovoljavanje minimalnih tehničkih uvjeta, ali iskreno se nadam da će taj poludnevni boravak saživjeti barem do kraja ove godine i da će 15 osoba s invaliditetom nastaviti s ovim aktivnostima. Naša farma u međuvremenu nije mrtva. Uspjeli smo zaposliti 2 osobe s invaliditetom kroz mjere javnih radova na 6 mjeseci, tako da oni održavaju sve ove sadnice lijepe i utorkom i četvrtkom dolaze svi ovi članovi koji su dolazili prije na svoje aktivnosti. Mi smo to nazvali ljetni kamp. Evo, poštovani gledatelji, kad ovo sad sve vidimo i čujemo, gledamo kao neke projekte u Danskoj ili Švedskoj ili Norveškoj, jer tamo inkluzivne farme već postoje i zapravo daju odgovor na pitanje što će biti s mojim djetetom, dakle djetetom, odraslom osobom s intelektualnim teškoćama kad mene, roditelja, više ne bude. Inkluzivna farma je odgovor. Malo nam samo tu dajte odgovor svima onima koji bi trebali znati zbog čega je toliko važno imati jednu inkluzivnu farmu ili možda nekakav drugi oblik življenja u integraciji, dakle u inkluziji na nekom drugom mjestu, primjerice na otoku ili negdje u našoj zemlji. Da, naša inkluzivna farma, rekli smo, ima više tih faza razvoja. Konkretno recimo, evo, ona 3. faza je naravno nakon poludnevnog boravka faza neovisnog življenja. I nadamo se da ćemo uspjeti i taj projekt realizirati. U međuvremenu nam dolazi, evo navešću samo primjer, da Udruga za inkluziju ima stambene zajednice i organizirano stanovanje na području grada Siska. Imaju 35 korisnika. I evo sada nakon što smo završili sa projektom možemo nastaviti sa nekim mekšim aktivnostima koje nisu bile striktno propisane kroz europski projekt. Tako da oni sada srijedom dolaze na farmu. Znači oni su u stanovima u Sisku, u kućama, imaju ono nešto malo. Jednostavno, evo, taj neki boravak u prirodi jako puno njima znači, a znači će i našim korisnicima. I to je ono neko humano zbrinjavanje
i deinstitucionalizacija koju i mi kao država zagovaramo. Konkretno, inkluzivna farma u Hrastovici građena je na modelu nizozemskih farmi. Mi smo u sklopu projekta imali tu mogućnost da se financiramo i studijsko putovanje u Nizozemskoj. U Nizozemskoj danas postoji preko 800 takvih farmi i cijelo socijalno pitanje od one djece s teškoćama, od zapuštene djece, od djece bez roditeljske skrbi pa do najstarijih, znači umirovljenika. Znači cijeli socijalni sustav u Norveškoj vezan je kroz ovakve poludnevne boravke na otvorenom u prirodi. Ali tamo je sve sustavno uređeno i ne moraju ovisiti o ničijoj donaciji. I s obzirom da ste moja kolegica i s obzirom da imamo samo još 3 minute, u 3 minute molim vas iskoristite ovu situaciju koja je sada. Vidimo koje su nam glavne vijesti, vidimo u kakvoj smo i socijalnoj i gospodarskoj situaciji, ne znamo što nam donosi jesen. Koja bi bila vaša poruka? Poruka onima koji bi trebali konačno urediti sustav i dati vam za uistinu nekako ravnopravnu mogućnost za financiranje, a isto tako i svima onima koji poput vas su toliko dugo voditelji udruge i već polako razmišljaju ne želim to više raditi, želim biti samo roditelj. Pa evo, poruka državi i birokraciji, to je znači da definitivno trebamo ići u izmjene novog zakona o socijalnoj skrbi zato što on nije provediv u praksi. To nisu samo primijetili centri za socijalnu skrb, nego evo konkretno i mi kao udruga koji sad radimo minimalne tehničke uvjete za poludnevni boravak po novom zakonu i stvarno smo u problemima što se tiče papira i birokracije i uvjeta. Spomenula bih dugo očekivan zakon o osobnoj asistenciji i inkluzivnom dodatku. Vjerojatno će se puno govoriti o tome na jesen, pa ne bi ja dugo oduljila, ali bih skrenula pažnju da osobnog asistenta definitivno trebaju zadržati i njegovatelji. Znači ne moraju imati duplu skrb. Ako mlada osoba s invaliditetom ima osobnog asistenta, ona ne mora ići primjerice u poludnevni boravak, ali mi imamo sve stariju populaciju roditelja njegovatelja. Njima treba 4 sata pomoći, minimalnih 4 osobne asistencije, a po nekim prijedlozima je tendencija da se ukinu roditeljima njegovateljima ta prava. Ja bih molila da ih zadrže na onom minimalnih 4 sata, jer ako je njihovo dijete moglo ići u školu i biti 20 sati odsutno od roditelja, ne vidim zašto ne bi mogli imati i sada osobnog asistenta. Zakon o inkluzivnom dodatku, evo, nažalost, opet se radi u suradnji sa primjerice par nacionalnih saveza koji imaju više udruga, ali ne spušta se to baš previše na nas udruge da se pita nas za mišljenje, nego o tome odlučuju savezi. Tako da ima puno prostora za unapređenje socijalnih usluga. Vidim da u ovom novom prijedlogu financijske omotnice financirane sredstvima Europske komisije nema najave za druge faze širenja mreže socijalnih usluga. Ne znam kako će se to riješiti kroz državne projekte, ali evo, zadovoljni smo barem što se nastavlja osobna asistencija, nastavlja se program Zaželi, jer mi evo koristimo ovaj program da bi omogućili našim osobama s invaliditetom starije od 64 godine koji nemaju pravo na osobnog asistenta, da im osiguramo barem domaćice, njegovateljice, da im pomognu onim osnovnim svakodnevnim aktivnostima. Tako da evo, nadamo se, bit će ovo teška godina zato što se projekti pišu uvijek za godinu unaprijed. Mi ove godine nismo imali puno natječaja i općenito organizacije civilnog društva će se naći u financijskim problemima. I zaista se evo nadam da će država prepoznati udruge koje zaista ozbiljno rade na rješavanju pitanja koje bi oni trebali rješavati sustavno, ali nažalost još uvijek je to prepušteno udrugama. I nažalost još uvijek, poštovani gledatelji, se provodi onaj projekt Najbrži prst. Najbrži prst, to je posebna priča koja zahtjeva puno minuta. Posebnu jednu emisiju i nadam se da od jeseni nećemo više imati o čemu pričati kad govorimo o... Najbrži prst i poštanski žig sada. Evo, po novom, znači, važi, jako ima utjecaja na ocjenu projekata, kvalitete i trenutak kada ste predali. Znači, ja mogu napraviti puno bolje nego vi, ali vi ste brži i vi ćete dobiti novce i, dakle, riješiti egzistenciju svoje udruge, a ja
ja samo zato što nisam bila brža od vas neću dobiti ništa. A zapravo svi bi trebali biti ravnopravni. Od srca zahvaljujem i iskrene čestitke još jedanput. Zaslužili ste uistinu vi i vaša sjajna ekipa. Poštovani gledatelji, samo bih htjela na kraju podsjetiti, gotovo 500 000 ljudi ima neku vrstu invaliditeta u našoj zemlji i trebalo bi svakako imati prioritet u svakome danu. Svako vam dobro i poštovanje i ostanite uz naše programe.